Pulski fortifikacijski sustav kao novi kulturno-turistički proizvod projekt je u koji je povijesni i pomorski muzej Istre uključen realizacijom velike i značajne izložbe o pulskim fortifikacijama. O čemu je točno riječ, pogledajte u minutama koje slijede. Sinoć je u prostoru Povijesnog i pomorskog muzeja Istre i u sklopu projekta Pulski fortifikacijski sustav kao novi kulturno-turistički proizvod otvorena izložba pod nazivom Fort Center Pula – Pulski fortifikacijski sustav. Autorice izložbe su Katarina Marić i Katarina Pocedić, više kustosice u Povijesnom i Pomorskom muzeju Istre. Ova jedinstvena izložba tematizira pulski obrambeni sustav, fortifikacijske objekte s naglaskom na razdoblje Austrijske uprave koja organizira ratnu luku, otvara arsenal te kroz nekoliko faza izgrađuje obrambeni sustav koji se sastoji od brojnih većih i manjih fortifikacijskih objekata. Izložba je zamišljena u 3 cjeline. Prva cjelina odnosi se na informativni prostor jedan, u stvari svojevrsni posjetiteljski centar u kojem posjetitelj može dobiti sve informacije o svim građevinama i svim utvrdama fortifikacijskog sustava Pule. Kroz reljefnu interaktivnu mapu i kroz videomaterijale. Zatim drugi dio izložbe se odnosi na tipove utvrda, način gradnje njihove i utvrdno naoružanje koje se nalazilo na utvrdama i završni dio, kako sam rekla i na otvaranju, kolegice i ja smo htjeli dati malo duše izložbi pa smo napravili jedan dio koji se odnosi na život vojnika u utvrdi. Pulski obrambeni sustav broji 28 utvrda, od kojih su 2 srušene i više od 200 popratnih obrambenih građevina. Za sve te građevine autorice izložbe sustavno su prikupljale stare fotografije, planove i nacrte. Izložba obuhvaća period od 1813. do 1918. godine. Bilo je teško zapravo na jedan zoran i prihvatljiv široj javnosti način predstaviti ovu temu. Katarina i ja smo je zamislili tako da se organizira u smislu Fort Centra Pula, jednog centra posjetiteljskog ili informativnog koji će svim zainteresiranima zapravo dati što veći broj informacija o utvrdama o fortifikacijskom sustavu Pule, ali koji će biti jednog otvorenog tipa na koji će zapravo i oni moći dolaziti sa svojim materijalima, sa svojim otkrićima i zapravo širiti ovu izložbu i širiti znanje o fortifikacijskom sustavu Pule. Izložbu je službeno otvorio gradonačelnik Pule Filip Zoričić, a na otvorenju su pored njega govorili Gracijano Kešac, ravnatelj Povijesnog i Pomorskog muzeja Istre, Vladimir Torbica, pročelnik odjela za kulturu i zavičajnost Istarske županije, te direktorica turističke zajednice grada Pule Sanja Cinkopan Korotaj.